Danas, 6. ožujka 2014. godine, u zgradi središnjice HDZ-a 1990. održan je sastanak vodstva mladeži dva HDZ-a i HSPF-a. Na sastanku se razgovaralo o problemima s kojima se susreću mladi u BiH. Vodstva ove tri organizacije zaključila su da se u buduće treba uložiti više napora kako bi se približili stavovi ovih organizacija na dobrobit svih mladih u BiH. Ovo je prvi puta da mladež dviju najvećih hrvatskih političkih stranaka zajedno sa Hrvatskim studentskim politološkim forumom pokušavaju konkretno raditi na rješavanju problema mladih u Bosni i Hercegovini. Zamišljeno je kako ćemo izrađivati konkretne prijedloge i strategije razvitka te kako ćemo ih upućivati nadležnim institucijama. Iskreno se nadam kako nijedna od strana neće pokušavati na ovom projektu dobiti jeftine političke bodove.